Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ogroman novac stiže za 3 znaka do marta 2025. Bogatstvo, poslovne prilike i neočekivani dobici. U narednim mjesecima 3 horoskopska znaka doživjet će izuzetno povoljan period kada su u pitanju financije i financijska sreća i uspjeh. Iako je tek početak godine, 2025. donosi im prilike koje mogu iskoristiti kako bi ostvarili spektakularan financijski uspon. Od neočekivanih dobitaka, poslovnih prilika do pametnih ulaganja, ovi znakovi će imati priliku da zgrnu ogromnu sumu novca i postignu stabilnost koja im može obezbijediti bogatstvo za naredne godine koje dolaze. Zvijezde su tokom ovog perioda izuzetno naklonjene za ova 3 znaka, a pred njima se otvaraju vrata koja vode ka financijskoj nezavisnosti. Uz dobar poslovni plan, dobro ulaganje i mudro donošenje odluka, njihova financijska situacija bit će u velikoj mjeri unaprijeđena. Ovaj period donosi povoljne aspekte planeta koji obećavaju značajne financijske uspjehe. Ovi znakovi to ne smiju da ignorišu. Bikovi će biti na visini svoje financijske moći. Zvijezde im donose brojne poslovne prilike i stabilne izvore prihoda, što znači da će biti na visini svoje financijske moći. Bikovi su poznati po tome što su izuzetno vedri i posvećeni, a sada im zvijezde nude šansu da svoju posvećenost i rad pretoče u bogatstvo. Poslovne prilike koje im dolaze bit će ključne za njihov daljnji napredak u karijeri. Bikovi će imati priliku da unaprijede svoj poslovni status, bilo kroz unapređenje na poslovnom radnom mjestu ili ulazak u nove i profitabilne projekte. Također ovaj period je savršen za ulaganja koja će se višestruko isplatiti. Februar i mart će biti ključni mjeseci jer će bikovi moći da zabilježe veći novčani uspjeh koji će donijeti dugoročnu stabilnost. Pametne investicije i strateški poslovni potezi će im omogućiti da uvećaju svoje bogatstvo i podignu financijsku sigurnost. S obzirom na to da bikovi vladaju sferom novca, bankarstvom i materijalnim vrijednostima, ovaj period će im donijeti prilike koje ne smiju propustiti. Biće u mogućnosti da stvore temelje za budući prosperitet, pa im se savjetuje da iskoriste svaki trenutak ovog povoljnog perioda. Strijelac. Za Strijelčeve ova godina donosi period pun financijskih uspjeha i sreće u poslovnim poduhvatima. Ovaj znak će biti obasjan povoljnim aspektima zvijezda koje će im otvoriti vrata novih izuzetno profitabilnih prilika. Strijelčevi su poznati po svojoj hrabrosti, skloni riziku i optimizmu, a zvijezde im sada pomažu da donesu prave odluke koje će donijeti ogromne financijske dobitke. Do marta ove godine Strijelčevi će biti nagrađeni za svoju hrabrost i spremnost da preuzmu rizik. Očekuju ih izuzetne poslovne prilike koje će im omogućiti da naprave velike korake naprijed u poslovnom svijetu, bilo da je riječ o velikim poslovnim partnerstvima, novim projektima ili čak neočekivanim financijskim dobicima. Strijelčevi će imati šansu da iskoriste svaku priliku koja im se ukaže. Ovaj period je savršen za one Strijelčeve koji žele da ulože, šire svoje poslovanje ili započnu novi projekat. Zvijezde im donose sreću u poslovnim poduhvatima i neočekivanu priliku za financijsku dobit, što znači da bi tokom ovog perioda mogli da zabilježi izuzetan financijski uspjeh. Jarac. Za jarčeve ova godina je pravo vrijeme za uživaju u plodovima svog truda. Ovaj znak je poznat po svojoj ozbiljnosti, disciplinovanosti i sposobnosti da postignu ciljeve, a zvijezde sada donose velike nagrade za sve napore koje su jarčevi uložili u proteklim godinama. Do marta ove godine njihov trud će biti nagrađen velikim poslovnim prilikama, unapređenjima i dodatnim izvorima prihoda. Ponude neće biti sigurne, ali ih prihvatite. Na kraju će se ispostaviti da je to najbolje za vas.
Jarčevi će imati priliku da investiraju u projekte koji će donijeti dugoročnu finansijsku sigurnost. Zvijezde im omogućavaju da nađu pametne investicije koje će im donijeti stabilnost i rast u godinama koje dolaze. Također, u narednim mjesecima će im se otvoriti vrata novih poslovnih prilika, a njihova posvećenost će biti poznata i nagrađena. Ovo je period kada Jarčevi mogu postignuti finansijski uspjeh koji će im obezbijediti dugoročnu stabilnost i prosperitet. Budući da Jarčevi imaju prirodnu sklonost ka strateškom razmišljanju i dugoročnom planiranju, ovaj period im donosi nevjerovatnu priliku da stvore temelje za budućnost. Ovaj period je sjajan za ulaganje u nekretnine, širenje poslovanja ili čak započinjanje novog poslovnog poduhvata koji će vam donijeti dugoročni profit. Dakle, za bikove, strijelčeve i jačeve ovo je izuzetno povoljan period kada će moći da iskoriste svoje poslovne prilike, postignu finansijski uspjeh i stvore dugoročnu stabilnost. Zvijezde su naklonjene za ova tri znaka i donose im sjajne mogućnosti za ostvarenje velikih dobitaka. Ako ste jedan od ovih znakova, savjetujem vam se da iskoristite ovaj period, da donesete mudru odluku, uložite u unosne projekte i ne propustite prilike koje se pojavljuju. Ako budete hrabri i strateški planirate svoje korake, već do marta ove godine bit ćete spremni za pravu kešu para. Ne zaboravite da iskoristite sve šanse koje vam se ukažu, jer bogatstvo je na dohvat ruke. Analiza je uopštena i važi i za znak i za podznak. Pripremila Dušanka Kostić, Treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.